Dvadeset i sedam. U hotelu. Dolazak. Po hotel. Ankomst. Imate li slobodnu sobu? Har dere et ledi rum? Rezervirao. Rezervirala sam sobu. Jej har bestilt rum. Moje ime je Miller. Jaj heter Miller. Trebam jedno sobu. Jaj trenger et enkelt rum. Trebam dvokrevetnu sobu. Jaj trenger et dobbelt rum. Koliko košta soba za jednu noć? Hva koster rommet per natt? Htio, htjela bih sobu s kupaonicom. Jeg ønsker et me med bad. Htio, htjela bih sobu s tušem. Jeg ønsker et rom med dusj. Mogu li vidjeti sobu? Kan jeg få se på imali ovdje garaža? Fineste det en garaže? Imali ovdje sef? Finnes det en sejf? Imali ovdje faks? Finnes det en faks? Dobro, uzet ću sobu. Flot, jaj tar ume. Ovdje su ključevi. Her är er Ovdje je moja prtljaga. Her är er min. Ukoliko sati je doručak. När är er det frukost? Ukoliko sati je ručak. Nor är er det middag? Ukoliko sati je večera. Nor er det